Boris Vam. Bog naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše smrti, zbog njihove smrti budemo dublje međusobno povezani. Gospodinu našemu. Župane, dobar vam dan, evo da nas obilježava dan antifašističke borbe, pa može par riječi o tome. Naravno, mislim da Hrvatska kao država i u ustavnoj kategoriji u svojim temeljima ima antifašizam kao osnovne vrijednosti na kojim je izgrađena, no svakako treba reći da svaka borba protiv totalitarnih režima koji negiraju ljudskost, samosvijest, pravo na određenje, pravo na mišljenje, jednostavno je nešto gdje mi moramo pokazati svoju volju i želju da se borimo protiv toga, a na temeljima svih tih prethodnih naših generacija koje su praktički osigurale da mi danas stojimo ovdje u nezavisnoj, slobodnoj Hrvatskoj državi koja je država jednakih ljudi. Otvarale koncentracijske logore, razarale svijet, oni pobjedili, a tada mi nije ne bi živjeli. Hvala vam. Danas se obilježava dan antifašističke borbe, pa možete nam kratko reći. Pa evo, prije svega bih čestitao svim Šibenčankama i Šibenčanima sretan dan antifašističke borbe, jer to je dan koji obilježavamo kad je Hrvatska stala na pravu stranu povijesti. I ne smijemo nikad zaboraviti sve one koji su dali život i sve one koji su se borili za slobodu koju danas imamo. Hvala vam.